Ahoj, vijesti zemlje, u zemlji ništa novo. U Hrvatskoj, šta će biti u Hrvatskoj novo? Ništa, ovo samo javljam se Loli koja me noćas posjetila tu pa odradila sam mu poslugu. Čisto samo da znaš, budući da mi voćke nisu označene, izvadio si od krušaka pastorčice, to ti je onako kasno jesenska zimska jabuka. Izvadio si, da vidimo, aha, tu, izvadio si jabuke bobovac, to ti isto zimska jabuka. Izvadio si 1, 2, 3, 4, 5 komada kardinala, to ti je onako pa kasno jesenska na zimsku jabuku, odnosno negdje 9. na 10. mjesec. Nisam ti se stigao javiti, prošle godine one šljive tamo što si povadio, to ti je u biti kombinacija top sort, imaš nešto top taste, top king, top 2000 i top gigant. Top gigant je genijalna šljiva. Ali što si vadio koju godinu prije, to su isto bilo većinom jabuke, samo ne sjećam se točno koje vrsta. Znam da je nezgodno doći po noći strahovati, hoćete ko vidjeti ili te neće ko vidjeti. Znam, zajebe, zato ne moraš se možda sljedeći puta sekirati, dođi kući tamo pa pokucaj pa će ti dati bože, meni se ne bi, majke mi, ne bi mi se dalo u 3, 4, 5 noći dolaziti po mraku, hladno, blato, katastrofa čovječe, da ne budi lud. Dođi kući pa uzmi tamo voćaka koliko trebaš, ne moraš ići ovamo u blato. Čisto informativno, tu preko puta tih jabuka što si pokro imaš super dunje, imaš super uskoruše. Dunje su ti sađene, budući da isto nisu označene, ako te to bude sekiralo. Ide ti 3 reda leskovačke, pa ti ide red vranjske. Pa 3 reda leskovačke, pa red vranjske, pa 3 reda leskovačke. Čisto da znaš šta vadiš, ako bez veze povadiš, pa posadiš i onda strepiš šta će biti od voćaka. Nekad prije par godina, kad mi se u biti prva krađa dogodila prije 5 godina, sam pizdio, psovo, bio ljud, zvao policiju, majku, oca, sve skido. Fakat mi se više ne da ne smatram te ja budalom, nisi ti budala čovječe, ti čest čovjek u čestoj Hrvatskoj. U Hrvatskoj je to normalno, jebeš sve ako nećeš ukrast. Evo, budala si ako ne ukradeš, to jebeš sve ako ne ukradeš, to ti je to.